30 učenika Mioša sljedeće će školske godine na stručnu praksu ići u inozemstvo. Obuhvaćeni su smjerovi građevinski arhitektonski tehničar, kozmetičar, frizer, monter suhe gradnje, keramičar. Neki od njih će provesti 2 tjedna u Njemačkoj, Portugalu i Italiji, a neki mjesec dana u Španjolskoj. Svi su im troškovi pokriveni, a ukupna vrijednost projekta je 65.000 eura. Agencija za mobilnost i programe Europske unije odobrila je Miošu projekt pod nazivom K1 za mobilnost učenika i osoblja iz programa Erasmus+. Radi se o stručnoj praksi učenika škole u inozemstvu koja će trajati 2 tjedna. Jako smo ponosni na ukupan broj mobilnosti koje smo uspjeli uključiti i na ocjenu projekta koje smo dobili od Agencije za mobilnost i programe EU i također se nadamo uspješnom ostvarenju tog projekta. To je stručna praksa učenika škole u inozemstvu u trajanju od 2 tjedna. Osim toga, učenike Mioša očekuje i mjesec dana stručne prakse u Španjolskoj. Još smo uključeni u konzorcij jedan u kojem je voditelj konzorcija Ekonomska i turistička škola iz Karlovca. Tu bi naši učenici isto tako išli na mjesec dana stručnu praksu u Španjolsku. Znači, to će biti uključeni isto tako građevinski i arhitektonski tehničari zanimanja i kozmetičari i frizeri. Imamo neka još malo dogovaranja sa Agencijom za mobilnost i programe EU vezano uz koje će zanimanje kamo, da ne idu dva na isto mjesto, i to je onda ono što smo radili. Praksa je dogovorena unaprijed s partnerima u inozemstvu, a odvija se svaki radni dan boravka. Znači, praksa se dogovara sa partnerom u inozemstvu. Mi ovdje radimo program za stručnu praksu, što bi učenici trebali naučiti u inozemstvu, što ovdje možda nemaju toliko prilike. Sastavlja se program za svaki dan detaljno i taj sadržaj se dogovara onda sa partnerom, on ga potvrđuje. Taj partner pronalazi firme u kojima ti učenici onda idu na praksu. Praksa se odvija svaki dan, osim subote i nedelje, ali ovisi, neki puta i subotom bude, a ne nekim drugim danom. Uglavnom, u trajanju dogovorenom, cijeli dan je praksa, kao i kad idu ovdje na praksu u školi. Na ovaj način učenici steknu dragocjena iskustva, a osim toga budu i plaćeni, a svi troškovi su im podmireni, s tim da se onima kojima treba financijski može pomoći i prije puta oko kupovine putne torbe, odjeće i slično.